Što je sa vašim zamjenicima, Davorom Mršom, Ronijem Mladinićem? Znamo da su vam zamjenici, ali ih ne vidimo u javnici. Nisu aktivni i to je na njima. Oni su odlučili tako postupiti i to je sve što imam reći o tome. Kao predsjednik stranke, jeste li ih ukorili? U kakvim su odnosima? Ja sam u vrlo korektnim odnosima, ali eto, imaju određene i obiteljske, privatne, hoću reći, čimbenike koji, eto, oni ne mogu sad obnašati svoju dužnost na pravi način. Ja sam to prihvatio i to je sve što se toga tiče. Ja ću u ovom dijelu profilirati nove ljude. Ima moj kolega Ivan Tropan koji se isto pojavljuje sa mnom i koji ima želju za aktivnostima. Hoće li vam on biti zamjenik? To ćemo još odlučiti naknadno. Dakle, moji zamjenici, gospodin Davor i gospodin Roni, oni su dobri ljudi, kvalitetni, ali to je tako kako je. Malo neuobičajena situacija. Ste li razmišljali o ponovljenim možda unutar stranačkim izborima da ipak imate neke potpredsjednike koji nešto rade, koji su aktivni članovi stranke? Nije sad bilo potrebe. Mi ćemo podržavati sve ljude koji će htjeti se baviti stranačkim i političkim aktivizmom, zdravim aktivizmom, i oni će imati istu priliku bez obzira na određene ljude koji imaju formalne funkcije. To meni ne znači puno ovoga, ajmo reći, ta jedna birokratska struktura. Dobro, znači li to onda da njih dvojice definitivno neće biti vaši zamjenici na izborima? Ne mogu reći 100%, ali po svemu sudeći mislim da neće.